Ja vjerujem da će ova civilizacija još dugo trajati. Vjerujem da je ljubav snaga koja će pokrenuti čovječanstvo na vraćanje onoj iskonskom početku, svojoj duši. Ja vjerujem da je ona ljubav koju nam Isus donosi u stanju promijeniti svijet u toliko mjeri da se ljudi zgroze nad grubom riječju, a kamoli ne nad nekim težim grehom. Ja vjerujem u onog koji se rodio u jaslicama, raspetog, uskrslog i živog Isusa Krista. Ja vjerujem u njegovu čistu ljubav. Ja vjerujem da će ta ljubav učiniti da se podrugljivi, nasilni i zle ljude pretvore u jako dobre ljude. Ja vjerujem da će se po toj ljubavi svjetska bogatstva konačno raspodijeliti pravedno i da bogate zemlje više neće izrabljivati siromašne. Ja vjerujem da će Kristova ljubav pohlepne ljude pretvoriti u darežljive ljude koji će podijeliti svoje bogatstvo s najsiromašnijima. Ja vjerujem da ćemo mi svi zajedno zaustaviti glad, žeđu i bolesti u zemljama trećeg svijeta. Ja vjerujem da će doći dan kada se po prvi put u povijesti ni u jednom dijelu zemlje neće ratovati. Ja vjerujem u Kristovo obećanje novog neba i nove zemlje koje će nam jednog dana dati, ali ja vjerujem da je već došlo vrijeme da se napravi nešto novo. Došlo je vrijeme za civilizaciju ljubavi, civilizaciju koja će živjeti u ovom svijetu, ali u kraljestvu Božjem. Isuse, blagoslovi nas i daj nam ljubav da njome osvijetlimo ovaj mračni svijet. Daj nam ljubav da ohrabrimo ljude koji se boje budućnosti. Daj nam ljubav da možemo ljubiti onako kako si ti ljubio nas. A sada ti što slušaš, pitaš se kome ovo govorim. Pa brate, sestra, upravo tebi govorim. Pitaš se odakle početi graditi civilizaciju ljubavi. A odakle ako ne od sebe samog? Još se pitaš kad bi se to moglo ostvariti. A kada, ako ne sada? Jer ovo je vrijeme milosno, jer ovo je vrijeme spasa.